promijeniti kako bi mladi naraštaji naučili prvenstveno razmišljati. Čekajte, taj obrazovni ili odgojno-obrazovni sustav, to je jedan cijeli lanac. Tu su i učenici, tu su profesori, tu su roditelji, tu su neki drugi, tu su mediji također, koji kao suvremeni odgojitelji. Jeste. Dakle, po meni ne bi trebali govoriti o jednom primjeru od 100 primjera. Dakle, ima pozitivnih primjera. Govorimo o jednom globalu koji se može nazrijeti iz mnogobrojnih istraživanja, iz mnogobrojnih kontakata koje smo imali sa mnogobrojnim ljudima iz svih razina dobi i svih razina obrazovanja. Dakle, osobno imam djecu koju pratim već od osnovne škole, pa točno vidim šta uče, kako uče, šta su učili. 16 predmeta se umeli u srednjoj školi. Sad smo čuli na jednom mjestu da imaju osnovnoškolci 13 predmeta u školi. Možete zamišljati, znači 16 predmeta u školi, a svaki je jednako važan. Imam sada studente doma. Točno pratim šta uče i kako uče. Koji puta mi dođe i pita mama šta je to. Ja ne mogu uopće pospojiti ono što pročitam u toj knjizi, često puta je čak i loše prevedena knjiga, sa onime što treba u praksi ili kako to u praksi izgleda. Dakle, moj generalni dojam, zasnovan na istraživanjima, na neprestanim kontaktima, na svakodnevnom radu, je da smo zaista imamo jedno izuzetno teoretično obrazovanje. Znači da većina i učenika i studenata, čak ste mi spomenuli brojku oko 70%, izlazi nespremnim za rad, za razvoj, za društvo. Apsolutno. Htjela bih naglasiti da nije bit u onih 15% jako nadarenih koji isplivaju iz toga dobili edukaciju poštenu ili ne. To nije. Dakle, oni nisu predmet našega fokusa. Predmet našeg fokusa su oni prosječni, oni srednji, kojih je masa. Dakle, oni mogu, ako nisu izrazito nadareni, mogu postati manje nenadareni uz dobar obrazovni sustav. Snaga sustava je nevjerojatna. Da mi svo troje odemo sada na tečaj pjevanja ili tečaj slikanja, ne bi postali veliki umjetnici, ali bi naučili korektno crtati. Dakle, sve deformacije se mogu dobrim sustavom ispraviti. Dakle, obrazovni sustav ima enormnu snagu ako je pošteno postavljen. Ali studenti, ovo naše istraživanje koje smo radili, studenti, to jest mladi ljudi od 24 godine koji su se javili na natječaj za revizora, završili računovodstveni smjer, velika većina, 95% njih, nije znala ono što je za osnovnoškolca 1+1 je 2, to oni nisu znali u ekonomskim terminima. A o Excelu da ne pričam. Excel koji je biblija... Naša režija će neke slajdove, neke karikature pokazati dok vi to komentirate. A zašto je to tako? Zato jer... Vi ste rekli da je sustav postavljen tako, ali sustav, gospođo draga, vode ljudi. Vode ljudi koji... Vode elite. Vode elite koje su definitivno jedine odgovorne za to. Jer ovih 70% prosječnih studenata, recimo, oni će postati dobri studenti ako ih sustav na to i natjera i motivira. A ako ih pusti ili ako ih fila nepotrebnim znanjima, postaće lošiji. Oni su ovisni potpuno o sistemu i o sustavu. Zato te elite, obrazovne elite, imaju enormnu odgovornost da od tih mladi ljudi koji nisu dobili prirodno neki poseban talent kojeg će ispoljiti i od kojeg će živjeti jednog dana, a to je manjina, većina je prosječna. U onom osnovnom smislu, u intelektualnom smislu, u bilo kojem smislu ne uspiju neke talente izvući iz sebe, taj prosjek ovisi o sustavu. Ako mu daš pravilna znanja, oni će izaći ko solidni, mladi, ponosni ljudi da dođu na radno mjesto, znaju već nešto raditi, razumiju. Ako im daš nepotrebna znanja, neće znati na kraju ništa što se sada dešava, u većini slučajeva. Što će biti rezultat u društvu? Imaćete neodgovorno društvo, imaćete manipulaciju tim ljudima. Točno. Stvar je sljedeća. Edukativni defekti su generacijska šteta. Za razliku od nekih drugih defekata društva koji se mogu vrlo brzo riješiti, u biti tehnički. Ako postoji određena volja politička, mogu se vrlo brzo riješiti. Što možete tehnički riješiti? Korupciju možete riješiti? Možete tehnički vrlo brzo riješiti. Govorim u terminima par godina. Ako niste građane odgajali za antikorupcijski način rada i djela? Moćnici koji imaju moć i vlast mogu potegnuti poteze. Čula sam, evo ga, nedavno... Mislite mogu ako nisu sami u koruptivnom lancu? Točno, jasno, mogu. Dakle, to mogu brzo riješiti, ali edukaciju, štete koje nastanu zbog krive edukacije se vuku do naših unuka. To je generacijska šteta. Zanima me tko danas obrazuje, gospođa Čakar, naše učenike
za kakva korisna ili nekorisna praktična znanja? Tko nas obrazuje za štednju, za toleranciju, za opće dobro? Vi ste mi spomenuli jučer u jednom našem predpripremnom razgovoru 700.000 đaka i studenata u Hrvatskoj, 100.000 je nastavnika i profesora, 1:7. Kako to izgleda? Već u tom obrazovnom sustavu, već u tim brojkama vidimo da je to potpuno rasipanje svih mogućih resursa. Jer kad jedna osoba dođe na 7, to bi trebalo značiti da je onda tu i kvaliteta. Mi imamo samo puno osoba koje su u obrazovnom sustavu, ali kvaliteta i sadržaji koji se nude nisu adekvatni. Što to znači? To znači da se prepričavaju teorije. Vrlo malo profesora ono što predaje sa svojih govornica u dvoranama nije nikad iskusio u poduzetništvu ili u praksi. Znači, oni ni ne mogu dati nikakve praktične savjete, ni nikakve praktične primjere, nego samo prepisuju, rade kompilacije tekstova iz različitih knjiga. Što to znači da i vi savjetujete da idu na dodatno obrazovanje, na dodatnu edukaciju? Ja bi savjetovala svim tim profesorima, neka stave svoju glavu na panj, neka odu malo u poduzetništvo, pa neka vide kako to u praksi funkcionira. I gdje je tu